Predsjednik Bush je u Zagreb doputovao sa suprugom Lorom u pratnji državnog sekretara Condoleezze Rice i državne delegacije koja je u prethodna dva dana učestvovala na samitu u Bukureštu. Na aerodromu su ga dočekali hrvatski ministar inostranih poslova Gordan Jandroković i američki ambasador u Zagrebu Robert Bratke. Američki predsjednik večeras je bio gost na večeri koju je priredio njegov hrvatski kolega Stjepan Mesić. S jutra popodne Bush će, kako je planirano, razgovarati sa premijerom Ivom Sanaderom, a potom će se ispred zgrade vlade obratiti okupljenim građanima. Očekuje se da će ukazati na Hrvatsku kao uzor i partner državama jugoistočne Europe, pri čemu će odati priznanje za dosadašnji uloženi trud. Sa hrvatskim zvaničnicima Bush bi trebalo da razgovara o situaciji u Bosni i Hercegovini na Kosovu, kao i o daljem učešću hrvatskih snaga u međunarodnim mirovnim misijama. Nekoliko nevladinih organizacija za zaštitu ljudskih prava i životne sredine najavilo je da će na dva glavna trga u Zagrebu organizovati demonstracije protiv politike Bushove administracije prema Iraku, tretmanu osumnjičenih terorista i ekološkim pitanjima. George Bush, treći američki predsjednik koji posjećuje Hrvatsku. Prije njega to su učinili Richard Nixon i Bill Clinton.